Idemo uživo do Zagreba, tamo je naš reporter Marin Beršić. Hrvatska za sada dobro kotira kao turističko područje, jer uspijeva uprkos velikom broju turista da održi relativno podnošljiv broj novozaraženih. Ipak, Marine, resorni ministar upozorava na nisku stopu vakcinisanih i poziva na imunizaciju. Plaše li se da će to se jeseni da se loše odrazi na epidemiološku sliku u zemlji? Marina, bio je jedan komičan trenutak danas na stožeru. Naime, ministar unutarnjih poslova Davor Božinović rekao je, znate onu famu o propuhu, kako to nije zdravo. Ponovio je još jedan put usred pandemije koronavirusa. To je jako dobro učiniti zbog toga što se na taj način raspršuje aerosol. Osim toga, donio je dobre vijesti. Od 1. rujna svi vlasnici kafića moći će otvoriti svoje zatvorene dijelove ugostiteljskih objekata. Kada govorimo o noćnim klubovima, oni će i dalje moći raditi do ponoći. Puno, puno oštriji bio je Vili Beroš, hrvatski ministar zdravstva. Upozorio je još jedan put, 78% hospitaliziranih ljudi nije cijepljeno. Zanimljivo je, u Zagrebačkoj klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević, apsolutno svi koji su hospitalizirani nisu cijepljeni. Rekao je jednostavno, što vam još trebam napraviti da vam dokažem da se treba cijepiti, da je to jedini način kako suzbiti ovaj virus. I rekao je da su svi ljudi koji nužno negiraju postojanje ove bolesti, koji se neće cijepiti, suradnici tog istog virusa. Moram napomenuti da Hrvatska već odavno ima velike doze, dostatne doze cjepiva, ne samo za hrvatsko stanovništvo, već i da ih je izvozila u susjedne zemlje, regije, koje nisu uspjele namaknuti dovoljan broj cjepiva preko COVAX mehanizma. Osim toga, treba napomenuti također i da sljedeći tjedan počinje škola. Masku neće trebati nositi svi učenici razredne nastave do 4. razreda, a oni viši od 5. razreda morat će nositi masku samo u onim prostorima gdje ne budu mogli držati onaj razmak od 2 metra. Hvala puno. Iz Zagreba se javio Marin Beršić.